podatak, pozitivnih je 4%. Na bolničkom liječenju je 791 osoba, od kojih su 64 na respiratoru. U odnosu na prethodni dan, to je 9 novih. U bolnicu je zaprimljeno u posljednja 24 sata 63 osobe, a otpuštene 23. Do danas se oporavilo ukupno 234.635 osoba, a 401 u posljednja 24 sata. U protekla 24 sata imamo 11 preminulih, što daje evo ukupnu brojku od 5.537 preminulih osoba od početka epidemije. Među preminulima je najmlađa osoba u dobi od 40 godina. Nažalost, ta osoba je isto tako bila osoba bez komorbiditeta. Drugi prosjek preminulih je ovaj dan 73 godine. U samoizolaciji je 14.074 osobe. Zaključno sa 27. veljače utrošeno je 213.068 doza i pocijepljeno 153.085 osoba. S tim, evo da je sa dvije doze cijepljeno 59.983 osoba, a sa jednom dozom 93.102 osobe. Hvala. Hvala vam lijepa, primarije Capake. Hvala lijepa, dobar dan želim svima. Dakle, danas imamo 91 novoregistrirani slučaj oboljevanja od bolesti COVID-19, od 2294 testiranja u zadnje 24 sata. Prije tjedan dana, 22.2. imali smo 72 novo oboljele osobe od 2242 testirana. I tjedan dana prije toga, 15.2. imali smo 68 novo oboljelih od 2134 testirana. U ovome tjednu od 23.2. do 1.3. imali smo ukupno 3047 novo oboljelih, dok je u tjednu prije ovog tjedna 16.2. do 22.2. bilo 2292, što znači da smo na tjednoj razini ostvarali porast broja novo oboljelih od 32,9%. Trenutna incidencija prosječna za Hrvatsku na 100.000 stanovnika, 14-dnevna stopa je 130,6. Najniža je u županiji Istarskoj 30,7, a najviša u županiji Dubrovačko-neretvanskoj 395,2. Ako pogledamo incidenciju u zemljama Europske unije, naša trenutna incidencija je na trećem mjestu, dijeli treće mjesto zapravo sa Njemačkom, 130, a bolju, dakle nižu incidenciju od Hrvatske imaju samo Finska i Danska, dok sve ostale zemlje Europske unije imaju višu incidenciju od Hrvatske. Trenutna naša stopa smrtnosti kumulativna na milijun stanovnika je 1355, što nas stavlja na 19. mjesto na ljestvici zemalja Europske unije što se tiče ovog pokazatelja. Danas 1. ožujka je udio pozitivnih slučajeva u ukupnom broju testiranja 4%. U zadnjih 7 dana smo imali 7,6% udio pozitivnih u ukupno testiranim, a u zadnjih 14 dana imamo 6,8. I na kraju, sa jučerašnjim datumom, HAMLED je zaprimio 1139 prijava nuspojava na cjepiva protiv COVID-19, 878 prijava sumnje se odnosi na Pfizerovo cjepivo, 68 na Modernino i 191 prijava na AstraZenecino cjepivo, dok za dvije prijave ne znamo o kojem se cjepivu radi. Evo, toliko za sada. Hvala.
Hvala lijepo. Evo, ministar Beroš, izvolite. Da. Danas ćemo predstaviti središnju nacionalnu platformu, odnosno sustav prijavljivanja građana za cijepljenje. Uz sve dosadašnje modalitete prijave za cijepljenje, svi građani Republike Hrvatske, kao i osobe sa prebivalištem i boravištem u Republici Hrvatskoj, moći će koristiti sustav za prijavljivanje za cijepljenje putem javne internetske stranice cijepise.zdravlje.hr. Aktiviranjem ovog sustava Republika Hrvatska svrstala se među vodeće zemlje koji koriste nacionalne središnje platforme koje vode brigu o cijepljenju. Vjerujem da ćemo ovim činom na neki način osigurati uspješan start sljedeće faze cijepljenja koja nam dolazi po redu prioriteta i za koju smo osigurali oko 240 cijepnih mjesta u Republici Hrvatskoj. Ova središnja nacionalna platforma ima višestruke prednosti, pa vas molim sljedeći slajd. Dakle, ona koristi više kanala prijave i komuniciranja sa građanstvom, kao i formiranje središnjeg evidencijskog sustava. Ukoliko pogledate ovaj poslovni proces, podijelili smo na 5 faza. Dakle, prvo, iskazivanje interesa i ukoliko pogledate šemu, vidjet ćete da je iskazivanje interesa, odnosno predbilježba za cijepljenje, moguća u ordinacijama obiteljske medicine, zatim putem pozivnog centra na broj 0800 0011, što će naravno sve biti objavljeno. Zatim putem javnog weba od danas, kada će građani otvarajući ovu internetsku stranicu moći ulogirati se i prijaviti za cijepljenje upisivanjem svog OIB-a ili MBO-a, matičnog broja osiguranika, kao i svog datuma rođenja. Dakle, to su dvije potrebne informacije i one će putem javnog weba moći iskazati svoj interes za cijepljenje. Zatim, iz svih tih radilišta će se izvršiti upis u središnji evidencijski sustav. Dakle, onaj sustav u kojem će biti pohranjeni svi oni građani Republike Hrvatske koji su iskazali interes za cijepljenje. To vidite na ovoj našoj šemi u srednjem dijelu. Zatim je nakon toga važan korak proces naručivanja koji će iskoristiti jednu dosad postojeću CEZIH-ovu platformu, a to je sustav e-naručivanja koji će po potrebi povlačiti određeni broj građana po različitim prioritetima, bilo da je riječ o dobi ili nečem slično, u onim količinama u kojima će pristicati cjepivo. Isto tako, omogućeno je i ordinacijama obiteljske medicine i pozivnim centrima da vrše takozvano prioritetno naručivanje za one bolesnike koji su kronični ili iz nekog drugog razloga sukladno prioritetima imaju prednost, te oni dakle mogu sustave naručivanja kontaktirati i direktno. Nakon toga se vrši samo cijepljenje, te nakon tog procesa registracija cijepljenja u našoj platformi e-cijepih. Kao što vidite, tu smo koristili već postojeće zdravstvene aplikacije i mehanizme djelovanja, prema tome jedan iznimno opsežan i kompliciran zadatak usklađivanja svih funkcionalnosti koji je sada priveden kraju. Ovakav način prijave na neki način uzrokovat će jednoznačnost prijave, dakle višestruka naručivanja neće biti moguća, kao što smo razvili određene sigurnosne modele da se isključi naručivanje imena koje ne postoje u registru pacijenata HZZO-a. Isto tako, kada za to dođe vrijeme, a to će biti kada budemo imali veći broj hrvatskih građana koji su cijepljeni, ovaj sustav će omogućiti potpuni nadzor nad statusom cijepljenih građana. Dakle, u svakom trenutku moći ćemo vidjeti koliko je građana u kojoj županiji cijepljeno, prvom fazom, drugom fazom ili kako već je. Dakle, omogućit će jedan cjeloviti uvid u status cijepljenja. I evo, možete vratiti sad prvi slajd ponovno.
Dakle, kao što smo i rekli, omogućena su do sad nekoliko načina prijavljivanja, dakle direktnim upisom na cjepise.zdravlje.hr, zatim pozivom na besplatni broj 0800 0011, zatim pozivom obiteljskom liječniku, što je većina građana koji su do sad se naručili napravila tako do sada, te pozivnom centru Županijskog zavoda za javno zdravstvo. Nakon same prijave dobiva se automatski generirana povratna informacija o mjestu i terminu cijepljenja, s time da moram napomenuti da će to ovisiti o količini cjepiva koja će u budućnosti stizati, stoga građani mogu očekivati da će dobiti jedan mail sa obavijesti da su naručeni, ali isto tako potvrdu o točnom terminu i mjestu cijepljenja dobit će naknadno također putem mail obavijesti i isto tako SMS porukom. Ovo je izrazito složeni sustav i predvidjeli smo u drugoj fazi dodati još jedan način prijavljivanja, a to je putem portala zdravlje, odnosno prijavom kroz sustava e-građani, međutim to će se realizirati u drugoj fazi implementacije ove središnje nacionalne platforme za cijepljenje. Ono što sam nadalje želio reći, da izvjesno je tijekom prve faze, kada se cijepljenje vršilo samo u bolnicama i u domovima za starije osobe, ovakav način prijavljivanja nije bio niti potreban, niti nužan. Isto tako, u drugoj fazi, kada se cijepe određeni prioriteti, tek se sagledavala mogućnost njegove upotrebe. Ali on će svoj puni zahvat i puno značenje doživjeti u trećoj fazi, kada će svi hrvatski građani moći iskazati svoj iskaz interesa za cijepljenje i kada će, kao što se nadamo i vjerujemo, doći veće količine cjepiva u Republiku Hrvatsku. I na kraju bih zahvalio svim predstavnicima udruga liječnika obiteljske medicine, zatim predstavnicima Županijskih zavoda za javno zdravstvo, kao i predstavnicima Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, nadalje svim djelatnicima domova zdravlja i bolnica koji su nas poduprli u izradi ove nacionalne središnje platforme, kao dali svoje mišljenje, a koji će isto tako i koristiti u budućnosti ovu platformu. Evo toliko za početak. Hvala vam. Hvala ministre, izvolite, možemo krenuti s pitanjima. Ruža Ištuka. Hvala vam. Što se mutiranih sojeva tiče, imamo li novih slučajeva i koliko ih uopće ukupno imamo, bilo britanskog ili južnoafričkog, ili imamo li jedan slučaj potvrde brazilskog? Hvala. Dakle, mi smo imali već ranije, prije ove ECDC-ove obavijesti o novim sojevima, mi smo imali 8 potvrđenih UK sojeva koje nam je potvrdio španjolski laboratorij, što je Hrvatski zavod za javno zdravstvo uputio u taj laboratorij te uzorke, i 3 UK soja je potvrdio kolega Kurolt u infektivnoj klinici. Sada smo dobili od 300 uzoraka koje smo poslali u ECDC, imamo 60 pozitivnih UK sojeva iz cijele Hrvatske, imamo 2 soja iz New Yorka i imamo 3 potvrđena južnoafrička soja, 2 osobe, sve 3 osobe su bile na izletu u Zanzibaru. Sad smo od ECDC-a dobili potvrdu za 2 osobe koje su u Zanzibaru bile krajem prvog mjeseca. Završile su karantenu i nije bilo prijenosa bolesti na njihovu okolinu. I za jednu osobu još čekamo potvrdu. Ta je osoba također bila u Zanzibaru 16.2. i vratila se bolesna ranije prije završetka izleta kući. Imamo za sad sumnju na južnoafrički soj, a potvrda će nam doći iz ECDC-a. Evo, to su sad potpuni podaci o svim novim varijantama koje trenutno imamo. Ako mogu samo dodati, što je na neki način i poruka iz ovih statistika koje je spomenuo primarius Capak, dakle, ne samo mi ovdje, već i cijela Europa
poziva svoje građane da ovo nije trenutak kad bi se moralo ići na ona putovanja koja nisu esencijalna u smislu poslovanja, a pogotovo u krajevima u kojima je dokazano prisustvo novih varijanti virusa. Dakle, svako tako putovanje, a vidimo da ovaj južnoafrički sloj je došao praktički sa istih putovanja u određenu afričku zemlju, je rizik za širenje novih varijanti virusa SARS-CoV-2, čime se zapravo otežava ukupna naša borba sa ovom pandemijom, tako da evo još jednom koristimo priliku pozvati građane da sva ona putovanja u one dijelove svijeta gdje imamo pojačanu prisutnost novih varijanti virusa odgode za neka bolja vremena. Evo, izvolite. Hvala vam. Još jedno pitanje za primarijusa Capaka vezano za cjepiva. Koliko nam stiže, kojih ovaj tjedan i kakav je plan isporuke daljnji? Hvala. Dakle, ovaj tjedan, to je prvi tjedan ožujka, nama stiže 23.400 doza Pfizera, dakle to je danas. I do kraja tjedna će nam doći 7.200 doza AstraZeneca. S time da je ova isporuka AstraZeneca koja je trebala biti 4. tjedan veljače, dakle stigla danas, jučer je krenula, danas je stigla. Dakle, još do kraja ovog tjedna trebamo dobiti 7.200 AstraZeneca. Ako računamo tu AstraZeneca u drugi mjesec, što de facto je, jer ona je jučer krenula na put, ali je isporučena danas, onda nam je ukupno do kraja drugog mjeseca, dakle, došlo ukupno 315.870 doza cjepiva. Od toga 179.000 Pfizera, 33.600 Moderne i 103.200 AstraZeneca. Do kraja trećeg mjeseca bi nam trebalo doći 426.657 doza sve ove tri vrste, mogu reći i ako vas zanima i po vrstama cjepiva, što po sadašnjem planu isporuke koje imamo čini da bi od početka isporuka, dakle od kraja 12. mjeseca do kraja 3. mjeseca nam trebalo doći ukupno 742.527 doza cjepiva. Leona Šiljeg, RTL, kakav je to njujorški soj, po čemu se razlikuje i zanima me hoće li se posebno pratiti oni koji se vrate s putovanja primjerice iz Afrike, odnosno hoće li u nekakvu karantenu iako imaju negativan PCR test po ulasku u Hrvatsku? Dakle, mi isto malo znamo o tom njujorškom soju, tek su se prvi napisi o tome počeli pojavljivati krajem prošloga tjedna. Mi sad pažljivo pratimo tu situaciju. Ono što do sada znamo, da je to jedna od tih novih varijanti virusa koji se izgleda nešto brže širi od klasične varijante i udio tog takozvanog njujorškog soja u gradu Njujorku raste i zbog toga mislimo da je to potvrda da se brže širi kao i ostale ove nove varijante. Dakle, sve osobe koje dolaze iz Južnoafričke republike i iz, sad smo na listu stavili i Zanzibar, podliježu svim onim istim mjerama kao i osobe koje dolaze iz UK-a i iz Brazila. A što se tiče ostalih afričkih zemalja, vrijede ista pravila, dakle to su za nas treće zemlje, trebaju imati 48-satni negativan PCR. I zanima me koje su to točno upute što se tiče glazbe na terasama? Koliko decibela i je li se uopće pričalo o decibelima? Dakle, mi danas će izaći preporuke Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo koje će detaljno opisati sve što je novo vezano u terase i u ugostiteljske objekte, pa tako i ova odredba o glazbi. Dakle, glazba će biti dopuštena, ali maksimalna razina će biti 50 decibela. Ako mogu, ja bih tu dodao, jer sam vidio neke komentare da je stožer protiv glazbe, dakle namjerno se, ja bih kazao, iskrivljuju
objektivne stvari na i nalazi na temelju kojih smo i donosili i donosimo naše odluke i preporuke, naravno pogotovo Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Ovdje se radi o decibelima, o glasnom puštanju glazbe ili može i nečije govora, svejedno, ali to znači u praksi da ljudi koji komuniciraju se nužno više približavaju, a to je rizik za širenje epidemije. Dakle, nije poanta u tome da li puštati ovu ili onu vrstu glazbe, je li netko glazbeni fan ili nije. Ovo je čisto epidemiološka mjera. I ja bih podsjetio sve one koji opet na neki način pokušavaju tu odluku dovoditi u pitanje pa i izrugivati se na neki način, da od njih nikad nismo i nećemo čuti da smo, pogotovo kad govorimo o ugostiteljstvu, bili država koja je najmanje bila zatvorena u Europskoj uniji, a to je i danas. Drugo, da umjesto toga da traže nekakve jasne kriterije, incidencije i tako dalje, razmisle, jer da smo to uveli onako kako netko to vrlo površno zagovara, u smislu, ja mogu razumjeti želju da se planira poslovanje, međutim ono u uvjetima pandemije gotovo da nije moguće, jer ovisimo, evo sad vidite, sve više pričamo o nekim novim varijantama virusa koji se brže širi. Možda je najjednostavnije reći da smo ih imali tako uspostavljene. Danas niti jedan ugostiteljski objekt, a pitanje je i kad govorimo o trgovinama, u Hrvatskoj ne bi bio otvoren. Pogotovo kad nam se daje primjer nekih zemalja gdje njihovi kolege zapravo ne rade praktički od 9. ili 10. mjeseca prošle godine. A vidimo kad govorimo o modelima, barem prema vijestima koje dolaze iz nekih važnih država članica Europske unije, da u posljednje vrijeme sve više razmišljaju o modelu koji mi ovdje koristimo, a to je model praćenja trendova i jedne fleksibilnosti bez koje, ponavljam, u ovom trenutku ništa, pogotovo kad govorimo o ugostiteljstvu, ne bi bilo otvoreno, kao što bi bilo zatvoreno puno ranije nego što je bilo na jesen prošle godine. Zato mislim da svu energiju koja se tu troši, a ja bih rekao prilično uzalud, bilo bi dobro kad bi se ona usmjerila prema sektoru, prema ugostiteljima i pozivala ih na striktno pridržavanje epidemioloških mjera, i time bi pomogli i svima nama, ali pogotovo onim djelatnostima koje su, ako hoćete, ne samo u Hrvatskoj, najviše pogođene ovom pandemijom. Evo, hvala. Valentina Baus, Dnevnik Nove TV. Pitanje za docenta Capaka. Jesu li se promijenila pravila vezana za trajanje samoizolacije i izolacije? Dakle, ja sam u petak najavio da će doći do promjene i mi smo stavili na diskusiju na ekspertnu skupinu kriznog stožera Ministarstva zdravstva naš prijedlog, i čim se dogovorimo oko toga kako će točno to glasiti, ćemo objaviti. U svakom slučaju smatramo mi u referentnom centru Ministarstva zdravstva za epidemiologiju i Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo smatramo da bi trebalo produžiti karantenu nakon kontakta sa oboljelom osobom na 14 dana, jer oni razlozi koji su postojali za skraćivanje više ne postoje, a sada imamo ove opasne varijante prisutne kod nas koje se brže šire, i mislimo da onaj mali postotak osoba koji oboli nakon 10. dana do 14. dana sada predstavlja veći rizik nego što je to bilo prije, i da bi sada trebali vratiti to na 14 dana. Što se tiče same mjere izolacije,
Dakle, za one osobe koje su bolesne od COVID-19, to će ostati 10 dana, jer sve više ima dokaza u literaturi da osoba nakon 10. dana više nije zarazna, iako može imati fragmente virusa prisutne na sluznici svog nazofariksa. Mogu samo još jedno pitanje za profesoricu Markotić. Što se tiče PCR testova koji razlikuju sojeve, primjenjuju li se oni u klinici, na koji način? Dobar dan, hvala lijepa. Nekoliko testova je u validaciji kod nas i u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo i u Zavodu za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar. One testove koje smo mi ispitivali nisu još u rutinskoj primjeni jer se nisu pokazali za sada još uvijek dovoljno dobrima. Jedan od testova koje je validirala profesorica Jasmina Vraneš u Zavodu za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar se pokazao dosta dobar, osobito sad kad je usporedila nalaze koje su dobiveni od ECDC-a, još u suradnji sa klinikom i sa Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo dodatno analizira neke druge uzorke i čini se da će to biti jedan od testova s kojim ćemo možda moći barem suziti broj uzoraka koji se šalju na sekvenciranje. Ono što treba znati je kad se prvi testovi pojave na tržištu, oni obično nisu savršeni ako svaki proizvođač deklarira visoku osjetljivost i specifičnost, ali vjerujemo da će se vrlo brzo pojaviti na tržištu kvalitetni testovi koji će onda definitivno omogućiti da identificiramo mutante ranije i naravno sniziti iznimno troškove, jer je test koji je, evo, isprobavala profesorica Vraneš oko 10 puta jeftiniji od sekvenciranja jednog uzorka. Tako da optimisti jesmo, ali kao što se sjećate, tek kad su izlazili i komercijalni testovi za PCR, trebalo je malo vremena da se vidi koji su dobri, koji nisu, i to je tehnologija koja ide i brzo napreduje. Vjerujemo da ćemo vrlo brzo imati na tržištu dosta dobrih testova koje ćemo onda i rutinski koristiti. Ivan Hrstičan, Jedan televizija. Možda nam reći kakva je situacija sa obiteljima u kojima ima starijih i nepokretnih članova, i iz nekih od njih smo primili zabrinutosti jer kažu da još uvijek su u neizvjesnosti na koji način će funkcionirati cijepljenje, je li to u potpunosti riješeno, od koga zapravo trebaju očekivati kontakt ili oni sami prvo trebaju proći kroz ovaj sustav koji ste sad najavili, ili je to na neki drugi način riješeno? Evo, ja ću, kolega Cepak, probati odgovoriti. Dakle, u svim onim slučajevima kada postoje osobe sa komorbiditetom, dakle sa kroničnim bolestima, kao i u onim slučajevima kada je riječ o nepokretnim i teško pokretnim osobama, preporučujemo kontaktiranje njihovih liječnika obiteljske medicine koji nadalje putem metode već rečene danas prioritetnog naručivanja mogu direktno u sustavu e-naručivanje dobiti predbilježbu za termin. Nadalje, u takvim slučajevima biti će organizirano da takozvani mobilni timovi cijepitelja odlaze na kućnu adresu onih koji su nepokretni ili teže pokretni. Isto tako, možete nam reći do kud se stiglo sa cijepljenjem preko reda, što pokazuju izvješća, ili u međuvremenu problem riješen ili smanjen? Spominjala se prije dva tjedna neka diskrepancija od 10 do 15% ili u međuvremenu to smanjeno, je li svedeno na nulu ili na neku razinu? Govorilo se tada o problemu usklađivanja, je li se u međuvremenu to usklađivanje dogodilo? Hvala vam lijepo na tome pitanju. Dakle, povjerenstvo i nadalje radi svoj posao. Oni i sutra imaju ponovno sastanak. Ono što je zdravstvena inspekcija utvrdila u Općoj bolnici Dubrovnik je usuglašeno u smislu jednog mišljenja da se podaci i nalaz zdravstveno-inspekcijskog nadzora iz Opće bolnice Dubrovnik uputi Hrvatskoj liječničkoj komori na daljnje postupanje, upravo zato da bi se utvrdilo eventualno postojanje povreda načela medicinske etike i deontologije
u skladu sa propisanim aktima i procedurom Hrvatske liječničke komore. Toliko za sada, to je dakle riječ o općoj bolnici Dubrovnik, a povjerenstvo će za sve ove ostale navode i dokumentaciju koja je upućena iz zdravstvenih ustanova također analizirati istu i dati svoje preporuke o daljem postupanju. No, možete li nam reći je li u međuvremenu problem smanjen, je li minoriziran, je li to sad u ovom trenutku samo nekakav eksces u pojedinim bolnicama, u pojedinim slučajevima, ili je dalje na neki način pravila? Mislim da je problem smanjen u znatnoj mjeri nakon što su izdana dodatna pojašnjenja o prioritetnim skupinama i isto tako o postupanju sa ostatkom cjepiva u vijalama. Naime, neke od ovih elemenata su upravo generirali te dodatne doze što su se nalazile u pojedinim vijalama. S obzirom da je negdje bila jedna, negdje čak i dvije dodatne doze, to je bilo veliko pitanje i svjedoci smo da negdje te doze nisu čak ni ordinirane, što svakako nije dobro. Toga nismo u početku mogli ni biti svjesni i upravo, kao što sam vam rekao, reagirali smo kada smo vidjeli da je to na neki način određena disfunkcionalnost dodatnim uputama o postupanju sa viškom, odnosno ostatkom cjepiva u tim vijalama. Vjerujem da je to uz određeno senzibiliziranje javnosti kao i cjepitelja dodatno polučilo određene rezultate da se takvo prekoredno cijepljenje smanji na najmanju moguću mjeru, odnosno u potpunosti eliminira. Kad možemo očekivati neke podatke, neke brojke konkretne koje bi mogle ilustrirati to što govorite? Što sam vam rekao, povjerenstvo radi. Isto tako smo komunicirali da je opsežna dokumentacija koju moraju analizirati. Oni se sastaju nekoliko puta tjedno i kao što smo i prošli tjedan komunicirali, predsjednik povjerenstva će me izvještavati o njihovom postupanju, odnosno njihovim preporukama. Sutra imaju sastanak, ja vjerujem da ili sutra nakon njega ili u srijedu ujutro ću biti izvješten o dosadašnjem radu povjerenstva. Nikola Zagorac, 24 sata. A što se tiče ovog njujorškog soja, da li se tu radi o kombinaciji više sojeva, što znači da to onda više nije mala mutacija virusa? Jer naime, znanstvenik Đikić kaže da upravo ta kombinacija više sojeva najviše zabrinjava znanstvenike. I što se tiče britanskog soja, gdje je taj soj po Hrvatskoj najrašireniji, ako se zna? Dakle, mi ne znamo puno o njujorškom soju. Kao što sam rekao, tek su prvi napisi su se počeli pojavljivati i sad pratimo situaciju, doznaćemo više možda do sljedeće press konferencije. Što se tiče raširenosti UK soja u Hrvatskoj, to je teško možemo reći zato jer su uzorci uzeti nasumično kako su dolazili u laboratorije, tako da iz nekih županija, na primjer Vukovarsko-srijemske, imamo više uzoraka, pa imamo i više UK soja. Kad dobijemo još sljedeće ove rezultate, onda ćemo malo napraviti raspodjelu po Hrvatskoj, ali čini se da je raširen po čitavoj Hrvatskoj otprilike jednako. Mogu samo dodati još jednu stvar. Dakle, naravno nisu isto točkaste mutacije ili kombinacije koje imaju što virusi redovito čine, ali ono što smo više puta govorili, ne mora nužno neka rekombinacija kod virusa rezultirati njegovim bržim širenjem, njegovom većom virulentnošću, opasnijim oblicima bolesti. Može biti i suprotno, dakle, da se radi o blažim oblicima, da se sporije širi, tako da ćemo vidjeti ovo što je kolega Capak rekao. Premalo se još zna, nema podataka o njegovoj raširenosti u svijetu da bi imali relevantne odgovore, a vjerojatno što budemo više tražili, naći će se puno različitih i rekombinantnih sojeva i manjih mutanti i treba će vidjeti što će to značiti. Dakle, virusi to konstantno rade, samo smo mi sad jako fokusirani i pratimo ovaj virus jako dobro, pa onda se vrlo brzo otkrivaju sve nove stvari o njemu.
Što se tiče ovih masovnih okupljanja, evo svaki vikend imamo ta okupljanja po cijeloj Hrvatskoj, evo najviše u Zagrebu. Ovog vikenda smo imali čak i tučnjavu ispred HNK. Zašto se ne reagira u tim slučajevima? Pretpostavljam da mislite na ovo okupljanje mladih ljudi. Da. Čujte, dakle, ja ću vam probati odgovoriti na sljedeći način. Prvo, postoji cijeli niz istraživanja, članaka, pa i knjiga već otkad je krenula ova pandemija, koje se bave problemima anksioznosti, depresije i zabrinutosti za budućnost, pogotovo kod mladih ljudi. Mladi u Hrvatskoj, kao i u ostalom i diljem svijeta, to je lekcija koju smo, nažalost, na ovaj način naučili tijekom pandemije, očito nisu dovoljno uključeni u život zajednice i to je jedan problem koji, sa kojim ćemo se morati baviti u budućnosti, koji nije lako rješavati ovako u hodu ili preko noći. Dakle, ako se sjećate i na nekim od ovih posljednjih preskonferencija smo govorili o potrebi da se obnovi solidarnost unutar zajednice koja bi više trebala značiti da mislimo onim drugima, a manje samo o sebi i o svojoj skupini. Kad kažem da ćemo morati izvući pouke za budućnost, to je zbog toga što ovo sigurno nije posljednja kriza, pa ni zdravstvena sa kojom se bavimo, i pogotovo mladi ljudi će, nažalost, kroz svoj životni profesionalni vijek, po svemu sudeći i zbog klimatskih promjena i zbog drugih sigurnosnih izazova, neće biti lišeni novih rizika. Mi i kao stožer i kao vlada nastojimo u ovoj situaciji voditi i mlade, voditi i društvo najbolje što možemo kroz tu krizu, i kako bi se pripremili za ono što se već zove postpandemijski svijet, ali i svijet novih izazova koji će biti prepun transformacija, kako onih ekonomskih, tako i geopolitičkih, tako i kad je u pitanju naš odnos prema okolišu, ali i naš odnos prema drugim ljudima. S druge strane, i ovakve situacije nam očito ukazuju na nužnost pojačanog preventivnog djelovanja nadležnih službi, koje i u ovom slučaju mora biti u određenoj mjeri nužno, ali i oportuno i razmjerno riziku. Dakle, unatoč zagovaranju kažnjavanja, unatoč zagovaranju represije koja se može iščitati iz pojedinih javnih istupa, medijskih nastupa, dakle, mi moramo stvar više orijentirati prema preventivnom djelovanju. Ja još uvijek smatram, pa ako hoćete, ne samo kao načelnik stožera, već i kao ministar unutarnjih poslova, da zadnja stvar koja bi se u ovakvoj situaciji trebala poticati je represija. Možda nije to nešto što bi trebali u prvu ruku čuti od ministra unutarnjih poslova, ali ja stvarno vjerujem u preventivu, pogotovo u jednoj krizi koja traje ovako dugo. Preventiva koja uključuje i rad nadležnih službi, a usudio bih se u ovoj situaciji, ili s obzirom na ovo vaše pitanje, se prisjetiti jedne misli Nietzscheove koja kaže
nemojte nikad vjerovati ljudima koji imaju moćan refleks prema kažnjavanju. Mogu samo evo još jedno, što se tiče osoba koje su cijepljene s obje doze ili su preboljele koronu, one svejedno za dijagnostički pregled u bolnici moraju raditi test. O tome također diskutiramo, dakle da osobe koje su bile u kontaktu sa oboljelom, dokazano oboljelom osobom ne moraju u samoizolaciju, odnosno karantenu, i da neće trebati obaviti test ako imaju dokaz o primljene dvije doze, dakle o kompletnom cijepljenju, da neće se trebati testirati prilikom prijema u bolnicu na elektivne zahvate i na dijagnostičke zahvate. To je također na ekspertnoj skupini kriznog stožera Ministarstva zdravstva na mišljenju i čim se usuglasimo oko toga ćemo to javno objaviti. Hvala vam lijepo. U Hrvatskoj su ponovno u porastu sitne krađe, teške